objavljeno da je se vlasnik vjetroparka Krš-Pađene Vileko Bašić predao hrvatskoj policiji. Šokirala me činjenica da je čovjek koji je bježao od hrvatskih pravosudnih tijela te se odbijao vratiti u Hrvatsku, neometano ušao u Hrvatsku, došao u Zagreb te se predao policiji. Poznato je da je Hrvatska putem međunarodne pravne pomoći ishodila njegovo izručenje iz BiH, te kako se on nalazio u toj susjednoj državi. Stoga se postavlja pitanje kako je gospodin Bašić prešao hrvatsku granicu i došao do Zagreba. Sada doznajemo pak da je istražni sudac jučer prihvatio njegovu jamčevinu te odredio da se Bašić brani sa slobode. Dame i gospodo, ovo je javno ruganje pravdi, državnom autoritetu i zdravom razumu. Vladajuće strukture, to jest politika i pravosuđe, u svojoj drskosti nemaju granice. Postavljam sljedeća pitanja predsjedniku vlade Plenkoviću i ministru unutarnjih poslova Božinoviću. Prvo, jesu li utvrdili tko je odgovoran da čovjek s međunarodne tjeralice, za čije je izručenje Hrvatska država uložila znatna materijalna sredstva, može neometano doći do Zagreba i mimo svih procedura se predati policiji? Ta situacija je nezamisliva ukoliko dotični gospodin nije imao političku ili policijsku zaštitu. Znači, netko tko radi u državnoj službi ne radi za zakon i državu, već za kriminal. Drugo, kako je moguće da sud u Zagrebu prihvaća bilo kakvu jamčevinu, bez obzira na to koje je visine? I kakva je to sudska praksa da netko tko je bježao od sudskih tijela može uopće biti u prilici braniti se sa slobode i platiti jamčevinu? To je nezamislivo bilo kojoj funkcionirajućoj demokraciji. Ovo je čisto ruganje pravdi i ruganje hrvatskim građanima. Presije i pravosuđa da bi imali povjerenje građana koji ih plaćaju, ovo ću naglasiti, koji ih plaćaju, dužna su se strogo pridržavati zakona i načela funkcionalne pravne države. U tom sustavu ne smiju tolerirati se ni najmanje zlouporabe. Ako Nijemci imaju pravo na uređenu državu, onda na to imamo pravo i mi Hrvati. No, vladajući moraju biti svjesni da je u takovim situacijama mali korak do socijalnog bunta. U Hrvatskoj se moraju početi provoditi zakoni prema svima jednako. Hrvatski građani na to imaju pravo i više nećemo tolerirati zlouporabu i kršenje zakona koji su uzročnici korupcije, siromaštva i nejednakosti naših građana. Izvolite, ako imate dodatna pitanja, stojim vam na raspolaganju. Koliko sam shvatila, rekli ste da je ovo 72. stvar danas koju imate. Ovo je izuzetno važna stvar. Ne znam je nitko u javnosti apostrofirao ovu problematiku. Mi imamo situaciju da o mega aferi Krš-Pađene Hrvatski sabor, iako je ustavno to tako uređeno, nije dobio na uvid dokumentaciju da se rasvijetli slučaj. Predsjednik vlade Andrej Plenković je u odgovoru na zahtjev o interpelaciji, na zahtjev o saborskoj raspravi, potvrdio protuzakonitosti u toj mega aferi. I nikom ništa. Sada imamo slučaj da čovjek koji je vlasnik te vjetroelektrane, koji je bio na međunarodnoj tjeralici, neometano ulazi u Hrvatsku i dolazi u hrvatsku policiju i predaje se. I onda hrvatski sud kaže, brani se sa slobode. Uvjerena sam da ima puno tema, ali ja vas iskreno molim da ovoj temi posvetite pažnju u svojim medijima, pogotovo ako nitko drugi danas ili ovih dana o tome nije govorio. Afera Watergate nije riješena nakon što je jednom se pojavila ili u medijima ili u kongresu. Ona je riješena zato što su mediji ustrajali. Ustrajali su, postavljali su pitanje, vadili opet iz naftalina, nisu dopustili da se o njoj šuti. I predsjednik je morao slušati. On je dužan ne samo provesti tu istragu, nego i obavijestiti hrvatsku javnost o rezultatima iste istrage, ali opet ostaje drugo pitanje. Kako hrvatsko pravosuđe može dopustiti da se taj čovjek koji je odbijao doći u Hrvatsku sada može braniti sa slobodom?